Nas u parku Ravne, ponovo s nama je Ivica Vranješ, volonter projekta Kreativno društvo. Došli smo tu informirati ljude o klimatskim promjenama, o kreativnom društvu i o tome šta smo dužni napraviti. I šta smo dužni napraviti? A dužni smo se ujediniti, dužni smo obratiti pažnju na ono što nas sve očekuje. Bez iznimke nije niko izuzet od toga, samo što dosta ljudi ignorira činjenicu da ulazimo u ciklus od 12.000 godina, odnosno kraj ciklusa, kad one se intenziviraju, kad one pogađaju zemlju. To je očito, evo, ekstremi su na svakom dijelu zemlje, događaju se te anomalije, nikad više nije bilo vulkanskih erupcija, zemljotresa, poplava, uragana. Tako da ljudi gledaju televiziju, mediji prenosu nešto što je tada aktualno, i dalje se forsiraju priče o političarima, o zabavi, ali ovo je nešto prioritetno itekako, tako da mi smo tu da skrenemo pažnju, da se preuzme napokon odgovornost, da se nešto poduzme, da se ujedini znanstvena zajednica, jer bez ujedinjenja znanstvene zajednice teško će se iko uhvatiti pojedinačno u koštac sa rješenjem ovog problema. O klimi i klimatskim promjenama se priča već 30-40 godina na nekoj javnoj političkoj sceni, medijima i tako. Po čemu je ovo što vi govorite drugačije od tog, ili je to isto kao ono što možemo čuti i čitati u novinama? Pa ovako, postoji klimatski panel pri UN-u, postoje mnoge organizacije koje govore o klimi, upozoravaju da se klima mijenja, s tim da oni za tu promjenu koja je očigledna, rijetki neki se nalazu koji ignoriraju, oni za tu promjenu okrivljuju antropogeni faktor, odnosno povećanu emisiju ugljičnog dioksida u atmosferu. E sad, čak tvrde da postoji konsenzus znanstvene zajednice po tom pitanju, mada je to jedna najobičnija prevara, jer taj konsenzus znanstvene zajednice praktički u znanosti ne može se konsenzusom odlučivati što nije. To je najveća kočnica napretku u znanstvenim činjenicama. Znači, ne može se tu stati. Volonteri projekta Kreativno društvo i znanstvenici su došli do spoznaja, promatrajući malo širu sliku, da u biti taj ugljični dioksid je posljedica nečeg puno većeg. Znači, svakih 12.000 godina naš planet, ujedno i cijeli Sunčev sustav, se nalazi izložen zračenju iz centra galaksije. To zračenje uzrokuje
zagrijavanje ne samo zemljine jezgre, već i mnogih svih planeta jezgri u sunčevom sustavu. Tako da se promjene događaju ne samo na Zemlji, nego i na Suncu, i na Merkuru, i na Marsu, i na Jupiteru. I one su vidljive, nemoguće ih je ignorirati. Tako da naši znanstvenici su tu, ti, odnosno ti znanstvenici koji su okupljeni oko tog IPCC-a, su tu da jednostavno zaradu novac. To je očigledno. A reci mi, recite kako ljudi reagiraju na te informacije koje donosite o klimi i tako? Ovako, iskren da budem, ja bih volio da ljudi budu otvoreni prema znanju, ali ljudi su bombardirani sa dosta informacija upravo iz ovih izvora, čak i ljudi koji vidu da se tu radi o nekoj zavjeri na nekom većem nivou, oni su skeptični prema bilo kojem mogućem objašnjenju, jer neki smatraju čak i ovo što mi pričamo da je to isto dio nečije agende, da mi govorimo zbog toga da poplašimo ljude, jer kao što je bila u koroni, kažu da sijemo strah. Sijati strah je nešto što nama nije na kraj pameti, pošto postoji rješenje problema nacrt rješenja je tu, ali za konkretno rješenje je potrebno jako puno mozgova. A tih mozgova i ti mozgovi su sad zaposleni u vojnoj industriji, dole u nekim podrumima, zaključani, možda su im obitelji ucijenjene i oni, i proizvodu najmodernije oružje za masovno uništenje. E sad, kad bi se ti mozgovi oslobodili, odnosno kad bi se promijenila društvena paradigma, odnosno kad bi se promijenilo društveno uređenje, pa u biti ne mora se za početak ni promijeniti, jer hitna je situacija. Bitno je da se ti ljudi svi mi shvatimo, svi, i oni koji, da smo svi ugroženi, da se apsolutno niko neće moći zaštititi od toga, jer da nam prijeti kataklizma svjetskih razmjera, gdje se može desiti da doslovno prestane život na Zemlji. E pa kad svi ljudi shvatu da mi ne pričamo gluposti, jer da se to već u povijesti događalo, da je situacija toliko ozbiljna i da je vrijeme za preuzimanje odgovornosti, onda će se pokrenuti nešto s te mrtve točke u kojoj se, nažalost, još nalazimo. Jer eto, naš trud je svakodnevan, ne pričamo nikakve gluposti, stvari su itekako ozbiljne. Samo nam je stalo da nas se bar malo sasluša, jer za sve ono što mi pričamo imamo utemeljena objašnjenja, logička objašnjenja. Pričamo na način da može, ako može malo dijete u prvom osnovne to shvatiti, onda znači da je to istina. Nema tu, istina je najčešće najjednostavnija. Tako da. Hvala. Hvala vama i dođite i sutra u Visoko, da, u stvari danas od 16 do 20 sati na naš štand. To je subotu. Da, u subotu, da. Subotu na naš štand i uzmite promotivne materijale, pretražite malo internet, podružite se malo s volonterima, saznajte iz prve ruke ove informacije. Hvala. Pozdrav. Omen, omen, kak se to kaže? Ime, prezime i zanimanje. Ime, prezime, zanimanje, manje više, hajde. Ja sam Davor. Znam mi kao robot. Aha, to je dosta. Obrnuto onako, jo? Da, je. A volonter kreativnog društva? Je, nažalost, 3 godine. Zašto nažalost? Pa tako da budeš to osmao. Aha. U stvari, ajde, reći ću, to je šala bila, naravno.
drago mi je da sam naišao na nekakva znanja i istinu koju ja držim da je to tako. I kreativno društvo je u principu društvo koje bi se trebali svi ljudi učlaniti, recimo tako, ili bi trebali biti svi ljudi za to društvo. Zašto? Zato jer to društvo prvenstveno vodi računa o čovjeku, ali ne samo o individu čovjeka, nego ima vodi računa o društvu, napretku društva u cjelini. Jer ako malo analiziramo, sad nećemo ići vjerojatno daleko u te analize, naše društvo u stvari stagnira. I to nije slučajno, nego postoje određene tendencije da nam se zaustavi u razvoju, da čovjek bude slobodan. Jer kad bi čovjek bio slobodan i kad bi mogao ispoljiti sve svoje potencijale maksimalno, onda bi mi već davno bili možda i na zvijezdama i tako dalje. I to je, recimo, evo to mogu završiti time, to je bio razlog zbog čega mi je drago da smo kreativno društvo. Je li kreativno društvo globalni projekat? Globalni projekt. Volonteri kreativnog društva su više od 180 zemalja svijeta. Dakle, to su milioni ljudi koji se uključuju to, jer su ljudi, u principu ljudi su svugdje u svijetu isti. Jel? Reći ću jednu možda zanimljivost. U doba početka rata i trajanja rata u Ukrajini, gdje su ratovali Ukrajinci protiv Rusa, nažalost. Jel? U stvari nisu ratovali Ukrajinci protiv Rusa, nego su ratovali elite, ali ginuli su obični narod. Jel? Mi smo surađivali sa svima, i sa Bjelorusima, i sa Ukrajincima. I svi ti kolege su, osjetiš da svi smo isti. Dakle, kad bi svi mi živjeli kao jedna velika porodica, kao kreativno društvo, onda bi mogli puno prije daleko otići do zvijezde. Ko stoji iza projekta Kreativno društvo? Ko financira to društvo i je li to globalistička agenda jedne svjetske vlade? To bi bilo lijepo kad bi nas neko financirao. Nažalost, svoje novce trošimo za te projekte. Zašto? Jer mi se volimo šaliti da najbolje ulaganje je ulaganje u kreativno društvo. Jer ako stvorimo, odnosno kad stvorimo kreativno društvo, onda svi naši problemi neće biti više ovoga, neće postojati. Apsolutno svi problemi se rješavaju u kreativnom društvu, sad bi predugo trajalo da se ovoga sve nabroja, ali reću samo neke. Nedavno su izašli, odnosno potaknuta je akcija od znanstvenika kreativnog društva koji predlažu kao rješenje za ove klimatske promjene generator atmosferske vode i GBG-ove. I ako se kao društvo prebacimo na te tehnologije koje već postoje, samo ih treba financirati, svi mi bi im trebali dati podršku na koji način. Tako da o tome pričamo i da prisilimo naše vlade, ministre i u Europskoj uniji i u Saboru, recimo jer ja sam iz Hrvatske, ili svaku u svojoj zemlji, da premijene te izvore. Jer su oni neškodljivi, mogu dati nevjerojatne količine energije, nemate problema sa ekologijom. To bi riješilo, zamislite nekakav uređaj koji si ugradite u kuću, sad ne znam da li će biti besplatan ili nešto koštat, gdje ne morate više plaćati struju. A koliko bi to imalo kao domino efekt pojeftinjenje svih proizvoda, jer energija je ugrađena u sve što radi. Po čemu se ovaj projekat razlikuje od takozvanog projekta te jedne svjetske vlade? Jer vidimo, tu se govori o nekom besplatnom dohotku nekome, da svima postoji neki jedan centar kojim se upravlja svime i tako dalje. Jer većina ljudi zapravo i promatra kreativno društvo kao jednu ispostavu koja možda nije ni svjesna toga da je zapravo ispostava nije. Toga. Zato što osmi temelj kreativnog društva je samoupravljanje. Dakle, ljudi odlučuju, sad ljudi kažu da je nemoguće, nije. U današnjoj eri kad praktički svi imamo pametne telefone, možemo glasati s tih telefona. Danas, evo recimo, jednu situaciju ću iskoristiti za to. Ja imam sad u jednoj banci račun i ja sad ne mogu do svojih novaca ako ne mogu preko svoje mobilne aplikacije pristupiti računa, imao sam nedavno problema. Dakle, nije problem nikakav uspostaviti danas tehnološki, jel? Da svi ljudi odlučuju, ali pretpostavka toga je da ljudi stvarno
preuzmu odluke u svoje ruke, a ne do sad smo praktički te odluke prepuštali drugima. Imali smo izbore nekakve svaki 4 godine, ali u principu u međuvremenu uopće nismo vodili računa, mogli su ti političari, što su i radili najčešće, stvarati društvo koje nismo bili zainteresirani. Često nismo niti znali da su donijeli za nas neke nepovoljne odluke i onda se probudiš jedanput u društvu u kojem je sve skupo, u kojem nemaš u principu nikakve slobode, zato što smo nezainteresirani. Velika je razlika između tih globalista i nas, zato što stvarna sloboda i stvarno odluke svih ljudi će se implementirati u nekakve zajedničke odluke. Otkud volonteri u Parku Ravne? Pa, evo recimo, ja sam dao tu ideju jer mi se činilo da ovdje postoje energije i možda da postoje ljudi koji bi bili prijemčivi za ideje kreativnog društva. I preko nekih svojih kontakata sam došao sa, istaknuti gospođu Velinu, koja nam je odmah izašla u susret, dala nam prostor i sad je na nama da se prezentiramo u najboljem svijetu. Eto, tako još jedan put zahvaljam gospođu Velini i naravno doktoru Semiru Osmanagiću, jer bez svega toga i sigurno i njegove podrške ne bi bilo moguće da mi uđemo u Park Ravne. Hvala. Još jednom hvala. Hvala, Davore. Ok. Vratim mikro. Ok. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Marija. Marija, kako? Prezime? Ojurović. A volonter? Kreativnog društva. Zašto ste došli u Ravne ovdje? Došli smo, imamo štand da upoznamo ljude s kreativnim društvom. Ove, mislim, svake godine u Ravnom 21. 6. se održava ljetni solsticij, dolaze ljudi iz cijeloga svijeta, uh-huh. Ne samo iz Europe. Da, da, znam, Park Ravne je poznat. Je. Da. Pošto je sad situacija takva s klimatskim promjenama, znači prioritet nam je da govorimo ljudima šta se sprema, da se približava kraju ukoliko ništa ne preduzmemo. Mada su ljudi skeptični i gledaju to kao ono, mi njih sada strašimo, mi smo neki, ono, kak bi rekla, to njima ne... Babaroge neke. Da, da, oni to prihvaćaju da smo mi neka organizacija, oni ne shvaćaju da smo mi ljudi koji želimo da spasimo svijeta, ne da. Ono, pričamo prazne priče. A to je čudno danas, kogod se pojavi da govori o spašavanju svijeta, doživljavaju ga kao nekog, valjda, ne znam. Pa doživljavaju kao nekog teoretičara zavire, kao nekog koji je ono, koji ne govori istinu. Ljudi nemaju povjerenja. Ne znam iz kog razloga, zato što su možda prevareni do sad. Do sad su ljudi prevareni 1000 puta i 1000 godina žive u tom neznanju i sad ne mogu vjerovati da se odjednom pojavi netko koji im želi pomoći. O klimi se već priča 30-40 godina u medijima, društvenim mrežama. Po čemu volonteri kreativnog društva pričaju nešto drugo od onoga što se inače priča o klimi? O klimi se priča kako sve... Klima se mijenja djelovanjem harpa, međutim harp ima jako malu snagu da bi mogao raditi takve stvari, da bi mogao po cijelom svijetu, ono, čak i u oceanima i ne znam gdje stvarati te uragane i to, znači harp ne može to ne radi harp, to sve dolazi iz ciklusa od 12.000 godina. Koji je sad pri kraju ove godine, taj ciklus završava. Znači, dolaze zračenja iz svemira koje djeluju na sve planete, a i na našu Zemlju. Znači, djeluju na Zemlju tako što prolaze kroz Zemlju i dolaze do jezgre Zemlje, tu dalje ne mogu proći i onda Zemljina jezgra se zagrijava i nastaju, uslijed tog zagrijavanja nastaju veliki
vulkani nastaju, nastaju potresi i to razornih, oni, mislim, kak bi rekla, intenziteta. Kako ste vi postali volonter? Ja sam ovako postala, najprije sam ja, evo moje iskustvo, ja sam još za vrijeme, onom pospomenit ću koronu, gledala tako, svemu se informirala, bila sam i pregledavala teoretičare zavjere i tražila se u svemu tome, nisam nigdje našla i naiđem i na kreativno društvo i onda pročitam, to je sekta, ma reko šta sad, ništa. Nisam tad doživjela isto, nisam dobila pravu informaciju. Da bi naišla prošle godine na TikToku, pogledam kreativno društvo i vidim Katju na live-u. I ajde idem poslušati šta žena priča. Pogledam, ona priča, stvarno priča smisleno, ima sve smisla. Dam par komentara, pa dođem u drugi live, u treći live. I onda stupim u kontakt s Katijom, Katija me pridruži kreativnom društvu. Onda daje live-ovi Joze, Tanja, Ivan, kod svih njih pomalo, da sakupim informacije, da ono znam o čemu ću pričati. I sama proučavam koliko stignem i to. Da. Da. Dobro, hvala puno. Molim lijepo. Vi ste? Ja sam Krešo iz Zagreba. A vi? Ja sam Dražan iz Splita. Yeah. Gdje se nalazimo sad i zbog čega? Evo, došli smo na ovo lijepo mjesto, u Visoko, u Ravne, malo da ovim ljudima koji će tu doći, da im kažemo što nam se sprema u skorije budućnosti, to jest što je već počelo, što je već u procesu. I kako da iz toga izađemo? Koje rješenje jedino postoji da možemo živjeti? A u čemu je problem? Živjeti? Problem je u tome što jednostavno misliš problem sa... Kako kažeš da postoji neko rješenje, ali rješenje za šta? Pa za klimatske promjene. A da. A puno ljudi kaže da nema nikakvih klimatskih promjena ili da se radi o nekakvom umjetnom, izazvanom ili tako nešto. Zašto je sad to što vi govorite? Pa svaka budala može vidjeti da se nešto gadno sprema. Se od 10 cm tuča pada, ne znam, tornada u Europi koja nikad nisu bila. Tako da potrese da ne spominjem. Znači, zadnjih 2 godine potresa kao u 40 godina. Što potres je dubokog žarišta i tako. Tako da, o tome se radi. O klimatskim katastrofama. Aj sad vi recite lipo gledateljima, kako to politika i ne znam, neka znanost nemaju rješenje za ono, a evo, volonteri kreativnog društva imaju. Kako to? Pa vrlo jednostavno, zato što niti politika, niti znanost nisu tu za ljude i boli ih briga za nas. Njima je samo do vlastitih džepova, a što se i vidi, ne? Što se može vidjeti iz svega. Pa da, ali ako dođe do tih katastrofa, i oni će isto nestati, jel? Pa da, hoće, ali eto, ne znam opće. To je velika nepoznanica. Zašto ti ljudi uopće nije stalo niti do života svoje djece? Imali li oni uopće djecu? To je isto pitanje. Imaju li dušu uopće? Da. Kako se ti... A da ih nije, pardon, čuj. Kao što možemo vidjeti po ratovima i po svim tim nekim tehnologijama koje se čuvaju u tajnosti, definitivno ih nije briga uopće za ljude. Tako da od njih očekivati bilo šta je suludo. U najmanju ruku.
Kako si ti postao volonter, to jest u biti, možda neki ljudi prihvaćaju ove informacije, ali ne djeluju uopće, niti rade nešto po tom pitanju. Zašto si ti donio odluku da ipak nešto radi? Zato li je to nešto što je normalno? Pa, normalno je da očigledno živimo... da nije normalno, jer vrlo mali broj ljudi djeluje, recimo. Vrlo mali broj ljudi djeluje zato što nemaju vremena niti promisliti o onome o čemu mi pričamo. Niti ih zanima, jednostavno njihova pažnja je ko u zlatne ribice. Koliko? 3 sekunde. Možeš ti pričati s čovjekom, mislim ja sam pričao sa puno ljudi. I pričaš ti to i potresi i ovo i ono i poplave, ali prođe 15 minuta, kroz jedno uho unutra, drugo uho van. A s druge strane, za mene osobno, to je nešto najbitnije trenutno. Situacija u kojoj se nalazimo nije niti malo za zezancije. Znači, ako želimo preživjeti, moramo se ujediniti. To mi, ljudi, a ne čekat nekakve spasitelje, supermene, Trumpove, Bidene i ostalo ekipu. Puno ljudi kaže da je dužnost neke vlade i vlasti da oni se brinu i da su oni ti koji su plaćeni, da ne znam. Da ljudi šalju u rat. Između ostalog, jel? Ali da rješavaju te probleme. Njihova djeca i to nikad ne idu. Da. Oni su tu da se fino napune svoje džepove. A za ostalo, nikad ništa nisu napravili. Da, s time se slažem. Ali kako mislite da bi ljudi eto mogli na neki način ići skupa kad je prvenstveno ljudima u glavi, uglavnom, kako da se razdijele s nekim, a ne da se ujedine. Koliko vidim, komentari javnog mnijenja uvijek ide više ka razjedinjenju nego ujedinjenju. Kad možda ono naš, kad dođe voda do grla, malo će drugčije gledati. Je li u tom smislu onda ova ideja utopija? Ne, utopija je ovo kako sad ljudi žive. Da misle da će se nešto promijeniti. Glasaju za nekakve tamo likove o kojima ne znaju ništa. Niti koje su njihove moralne postavke. A očekuju da će oni napraviti nešto za njih. E, to je prava utopija. Ima li veze, recimo moralan pad, dekadencija, ekonomski pad i tako sa klimatskim promjenama? S klimatskim promjenama? U jednom smislu nema, a u drugom ne ima. Objasni. Sad. Kako da ti to objasni? Ne znam. Pitat ćemo onda nekoga drugoga to pita. Pa može, da. Može, možda će neko dati bolji odgovor od mene. Makar razmislit ću kako da ti drugi put odgovorim na to pitanje. A da ne ulazim u metafiziku. Dobro, hvala puno. Ništa. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Ivan Čelumović. Volonter? Volonter kreativnog društva. Zašto ste došli u Ravne ovdje? Došao sam u Ravne zato jer ovo je jedna lijepa lokacija na Balkanu i nekakva lijepa oaza mira. I onako nekako, recimo da to što radi se ovdje u ovoj fondaciji, Bosanska piramida Sunca, to je onako jedan lijepi projekt i koji onako daje nešto, nudi nešto novo, isto kao i projekt kreativnog društva, a onda u tome smjeru i pogotovo što je to nekako, ajmo reći, nekakav centar gdje smo mi svi nekako blizu pa smo mogli se skupiti,
došli smo tu onda podijeliti ovako informacije o klimi i podijeliti letke i ostale, sad pričati o toj čitavoj toj situaciji, kao što možemo napraviti, promijeniti sa klimom. A možeš li ukratko nekome ko nije onako upućen baš puno kazati šta je to zapravo kreativno društvo i zašto u ovom trenutku? A kreativno društvo je ovo jednostavno potreba. Ovo je potreba sada, mi se nalazimo u tome vremenu kada jednostavno ovo sve društvo koje mi živimo ne može više opstati, ne može više ovako funkcionirati na ovaj način. Niko nije sretan sa ovim društvom i svi imaju kritike na ovo društvo i nijedan segment društva nije jednostavno dobar, nego jednostavno sve se raspada. I ja uvijek pitam ljude, jel vi znate neko područje društva gdje je stvar u redu? Jednostavno, stvar nije više u redu nigdje, u nijednom dijelu društva. A ono što nudi kreativno društvo nudi neke temelje koji su za nekakav drugi svijet. Jer ovo sada društvo koje mi živimo, ovo potrošačko društvo, temelji se na novcu i na nekom materijalizmu. Dok kreativno društvo teži život čovjeka, da je to najbitnija stvar, da je život čovjeka i čovjek sam kao čovjek, on je trebao biti središte događanja, a ne nešto izvan, pogotovo ne materijalno ili nešto drugo, kako to, pogotovo ta nekakva umjetna stvar koju smo mi. Ni mi smo je napravili jednostavno, mi smo stvorili, to je novac. A to što si sad rekao je nešto što ljudi već tisućama godina razmišljaju o tome i nisu uspjeli napraviti do sad. Zašto nisu uspjeli napraviti do sad i zašto mi to ponovo radimo sada, iako iskustvo nam govori da je to nemoguća, recimo, misija? Pa može se reći da je bilo kroz povijest pokušaja, recimo, mijenjanja stvari, jest, to definitivno je. A mi danas imamo mogućnosti gdje smo mi jedno globalno selo. Znači, mi imamo tehnologije s kojima se mi možemo lako i komunicirati i naći. Ajmo mi sad zamisliti ovu situaciju gdje smo mi dolazimo u park Ravne, a mi nemamo uopće pojma ni gdje trebamo doći i kako ćemo se mi dogovoriti, na koji način. Ovdje su došli ljudi, znači, jedan veliki dio ljudi koji su jednostavno došli iz različitih krajeva i različitih zemalja i ne bi znalo se to da ne postoji tehnologija, mogućnost ova koja je sada. Tako da mi imamo sad, ajmo reći da smo sazreli da mi promijenimo društvo konačno i da ono napravimo što možemo, znači prebaciti odgovornost na sebe, a ne stalno odbacivati tu odgovornost na nekoga drugoga. A evo, u takvoj smo situaciji sa klimom i jednostavno imamo popriličan broj problema gdje mi moramo jednostavno početi nešto djelovati. Mi ne možemo sada to odmahnuti rukom i reći evo ja neću s tim imati posla, nego jednostavno morali bi nešto pokrenuti. Puno ljudi kaže, meni je u životu dobro, imam sve, zadovoljan sam, pa šta mene briga za druge i za čovječanstvo i općenito i tako? Pa ovo što ljudi kažu da su oni zadovoljni, to nije istina. Ne možeš biti. Ne možeš biti sretan s ovakvom situacijom u društvu i sa ljudima i kako možeš biti sretan u tome. Možeš jedno sad, ja to moram reći tako, da lažeš. Da. Jednostavno ne govoriš istinu, nije to tako, jer sreća ne može dolaziti iz te strane, ja sam zadovoljan, drugi nisu. Sreća može dolaziti samo jedino ako ti sudjeluješ kao jedinka u društvu koje je teži prema nečem boljem. Sigurno ne može biti ti si jedinka koja je sebična, pa sam ja sretan. Niko, nikada nije se to desilo da je neko materijalno bio sretan. Postojali su mnogi vladari koji su vladali mnogim državama i pokorili se mnogo naroda i na kraju nisu bili sretni. Je li bi po tebi onda kreativno društvo bilo nekako društvo okrenuto duhovnim vrijednostima, zapravo nešto gdje je sreća na neki način podržana ili mogu? Pa što se tiče, znači, kreativno društvo, ja ne znam ako bi rekli duhovno, mora biti neka osnova za neko normalno društvo. A kako, ako je život čovjeka na prvom mjestu, onda ja ne znam što bi bilo u tome važnije i bitnije. Ako je život čovjeka na prvom mjestu, onda naravno ne samo da je on
materijalno siguran i da je osiguran po tom pitanju, nego on mora biti i okrenut sebi. To mora imati sigurno. Jer znači, to je nešto što se odbacuje u ovoj situaciji. Znači, u biti kreativno društvo je društvo u kojem si okrenut i k sebi i k drugima i svi profitiraju. Mogla bi reći ovako, potrošačko društvo je nešto što ti uporno gledaš prema van. A kreativno društvo je kada ti gledaš prema sebi, na sebe i kako ti možeš pomoći nekome ili nečemu. Potrošačko to društvo jednostavno svugdje pokazuje. To je netko damo drugi kriv, to je političar kriv, to je elita kriva. Neko je uvijek drugi kriv i taj bi neko trebao nešto drugi napraviti. A kreativno društvo se okrećemo sebi i da nama, meni da bude dobro. Ali meni kad bude dobro, može biti samo ako je nekome drugome dobro. I onda ja gledam kako ću ja doprinijeti, na koji način, to je ona riječ koju ja kažem da je vrlo bitna, to je odgovornost. To je da čovjek mora imati odgovornost i da gleda onda kako ja mogu pridonijeti ovome društvu u kojem ja živim. Ne da ga ja jednostavno uništavam, nego da ga ja poboljšavam. Ali mogu to jedino raditi poboljšavajući sebe. A to je ono nešto što bi, znači, raditi na sebi da možeš pomoći drugima. Hvala, Ivan. Hvala. Ćao. Vi ste? Ja sam Domagoj, volonter kreativnog društva. Iz? Zagreba. E, došli ste ovdje u Ravne zbog? Zbog ljubavi. O, izvanredno. Objasnite malo gledateljima. Dakle, ljubav je jedina stvar koja može spasiti svijet od ovoga što nam se sad sprema. I zato smo baš došli tu jer ovo je jedinstveno mjesto gdje nalazi puno ljudi koji su otvoreni i spremni čuti kako možemo promijeniti svijet i kako možemo staviti zarez na ove kamene da i sljedeće generacije mogu vidjeti i svjedočiti šta smo mi radili upravo danas ovdje. A to je da širimo ljubav. Interesantno jako. Dakle, kreativno društvo i volontiranje za kreativno društvo ima i takve veze sa ljubavom. Većina ljudi to percipira nekako malo drugačije. Ne znam, ovako pratim pa kažu da kreativno društvo želi i ima neke zemaljske interese, ciljeve, neke ciljeve individualne, pa da žele nešto ušićariti, nešto profitirati i tako dalje. Tvoj pogled je zapravo sasvim drugačiji. Da. Dakle, ovih 2-3 dana je u Visokom bila proslava života zapravo. Proslava ljetnog solsticija kao energije koja dodatno dolazi i pruža nam mogućnost da shvatimo ko smo. Tako da zapravo da, u srži kreativnog društva je ljubav, ljubav prema životu, proslova i način na koji to možemo napraviti da svako osjeti. Kad pitaš ljude, svak priča o ljubavi. Svi govore da žele ljubav, ljubavi su svima puna usta, ali s druge strane, kao što vidimo, nalazimo se u nekom prostoru, mjestu i vremenu koje toga baš nema. Zašto je postoji takav jedan paradoks? Dobro pitanje. A zapravo nema paradoksa. Nema paradoksa. Znači se čuo to ovo što? Znači se čuo što ovo muzike? Ti si jedan put jako interesantno nešto govorio o takozvanom antropogenom faktoru, to je utjecaju čovjeka
Pa i ja dijelim tvoje mišljenje da je u biti sve što vidimo oko sebe je antropogenizam. I sve je utjecaj čovjeka, ništa se ne može dogoditi bez njega. A mi u kreativnom društvu, jako puno ističe tu ideju utjecaja čovjeka, to je njegove odgovornosti na ovu što se događa. Možeš malo obrazložiti to? Da. Pa antropogeni faktor je jedini faktor koji je presudan oko bilo čega. Trebamo znati da ne postoji paradoks situacije, nego jednostavno sloboda izbora kojima ljudima dana da uživaju plodove slobode. A mi kao sudionici projekta smo upravo odabrali taj cilj da stavimo vrijednost života svakog čovjeka na prvo mjesto. I to je naš antropogeni faktor koji mi širimo samim svojim dolaskom ovdje u Visoko. Ljudi znaju da postoji već jako puno ljudi u svijetu koji su se odlučili upravo to napraviti. A što će drugi napraviti, to je njihova sloboda izbora. Ali tu smo da pokažemo ljudima da smo spremni za ujedinjenje. Ta čudna riječ koju malo ljudi razumije, ali kad ta će svi saznati. Jako mi je interesantno bilo u tvom jednom izlaganju u kojem si govorio da zapravo svijetom vlada elita, manje više svi u to vjerujemo, jel? I možda to zaista jest tako, ali da ta elitizam ili ta ideja elitista vreba zapravo um svakog čovjeka, jer onaj ko se ne želi ujediniti s drugim čovjekom, ne želi biti isti kao i taj neko drugi, on je u svojoj biti elitist. Da, to je taj danas najrasprostranjeniji antropogeni faktor, sebičnost. Jer ljudi zapravo gledaju samo kako svoju, neku svoju malu kućicu održati živom i... A ovaj projekt zapravo donosi to da mi dijelimo jednu te istu kućicu i da možemo napraviti da svima bude dobro u toj kućici. I da bi tak trebalo biti, da je to prirodno. Da možemo slaviti život, da shvatimo šta će nam uopće ova kućica ako ne dijelimo. Hvala puno! Dobar dan. Vi ste? Ja sam Dajana. Odakle? Iz Zagreba. Mi smo sada, gdje se nalazimo? Sad se nalazimo u parku Ravne 2 u Visokom, u Federaciji Bosni i Hercegovine. Zašto ste došli ovdje? Pa došli smo ovdje informirati ljude malo o kreativnom društvu i novim tehnologijama koje postoje i koje mogu ljudima biti dostupne ako se ujedinimo i kažemo da želimo to. Imate neke u ruci letke? Tako je, imam ovako naš paket letaka. Imamo jedan, to nam je ovaj malo više kao jel negativan, ali nije negativan, to je realnost. Znači, klimatska stvarnost 2024. uzroci predviđanja i rješenja. Tako, ovdje piše ko smo mi, što se dešava, malo vulkan Yellowstone. Onda imamo ovdje nešto jako zanimljivo, a to je tehnologija na kojoj je radio Nikola Tesla, to je generator atmosferske vode. Znači, on uzima zrak i putem kondenzacije kroz stroj pretvara zrak u vodu, odnosno uzima vlagu iz zraka. Onda imamo ovdje prednosti kreativnog društva, kojih je mnogo. Onda imamo ovdje isto malo o nama, tako, na koliko jezika se prevodi, znači na 150 jezika i više. To se radi od 27 plus godina multidisciplinarnog znanstvenog istraživanja, 0% vanjskog financiranja, 180 plus država, 10 plus globalnih međunarodnih konferencija, od kojih je zadnja globalna kriza odgovornost, koju bi svakako trebali pogledati jer je napravljena odlično i svaki običan čovjek može shvatiti o čemu se radi i što može napraviti.
Kažete da ste volonteri, je li baš volonteri, ono, potpuno? Baš, čisto, ovaj put nam nije financirao niko, nego mi iz svojih džepova. Isto kao i izradu ovih letaka i sve. Sve radimo čisto iz dobre volje, iz ljubavi prema životu, prema drugim ljudima, iz želje za preživljavanjem i opstanka planeta. To je hvale vrijedno, ali većina ljudi danas ne vjeruje u voluntarizam. Ili automatski čim kažeš da si volonter, misle da si za neko... Ovako, postoje ljudi koji se baš ne mogu kupiti. Mislim da se život čovjeka ne može kupiti i da je to najvažnije. Mislim da su ljudi to zaboravili. Što volonteri vide što drugi ljudi ne vide? Volonteri vide realnost. Drugi ljudi ne vide u kojoj smo mi kopreni, ajmo reći, tog potrošačkog sustava, da je to prestrašno. Ljudi ne znaju da su robovi, a robovi su. A doslovno vrata kaveza su otvorena. Samo treba izići. A ako ne znaš da si zarobljen, ne možeš se osloboditi. Kako su ljudi danas zarobljeni? Pa ljudi su zarobljeni putem medija, putem društvenih mreža, putem nekih zakona, nekih svih mjera. Nemoj ovo, nemoj ono, imaš plaću tu i tu, moraš ići u dućan da bi imao hrane. Znači na svim mogućim poljima. Da bi imao zdravstveno, moraš biti zaposlen, moraš plaćati zdravstveno, doprinose, raditi. Da bi imao mirovinu, isto ti moraju skidati s plaće. Da bi onda imao neku jadnu mirovinu od koje ne možeš ništa. A kako kreativno društvo onda oslobađa? Pa, kreativno društvo bi bilo društvo u kojem bi, kao što bi bilo realno, mi ljudi svi tiskali novac u nekoj početnoj fazi. Nakon toga novac nam uopće ne bi trebao. Jer novac u biti je samo alat, znači u njega je utrošeno vrijeme da se taj novac zaradi. A mi možemo raditi da imamo sve što trebamo bez da imamo novca. To je u biti jedan nepotreban korak. Ljudi su to do sad već pokušavali kroz prošlost. Zašto nisu uspjeli, a zašto će kreativno društvo eventualno uspjeti? Zato što se uvijek radi o nekim grupicama ljudi. Ono, hipijevski pokret, pa to je neka bila skupina manja ljudi, pa ovaj pokret, manja skupina ljudi. Umjesto da se svi ti pokreti udruže u jedan. Znači, treba se više ljudi, treba biti 50% ili više da bi se moglo nešto globalno promijeniti. Ovako, ako ćemo mi kao pojedinci, onda tu dolazi do onog ja sam ništa ne mogu. Ali ako ćemo svi reći mi možemo, nas 8 milijardi i više, onda možemo sve. Hvala. Molim. Vi ste? Zoran iz Zagreba, volonter sam kreativnog društva. Otkad? 2022. godina. Dvi godine? Početak, da. Kako je iskustvo biti volonter kreativnog društva? Fenomenalno. U jednom riječi? Pa to je očito ono što sam čitav život tražio, pa našao sam. Ajde objasni malo pobliže šta si to tražio i šta si to našao. Pa tražio sam istinu čitav život. Da? Šta se u stvarnosti dešava, jer čovjek gdje god se okrene vidi da to nešto nije kako bi trebalo biti. Nije. Zašto nije? Pa zato što živimo u takvom formatu koji nije u biti, koji je nastrojen tako da je protiv čovjeka. Tako da, nema istine. Da se, pa onako, istina je u biti sve što čovjek pogleda okolo sebe. Samo ovisi kako je percipira. Interpretira. Nešto, interpretira, tako. I šta to nudi kreativno društvo, šta je to u čemu ti vidiš da si narastao u te dvije godine? Ne? Pa u biti sve informacije koje sam našao, vezano za klimu, vezano za ekonomiju, vezano za sve, općenito za sami život čovjeka. Jel kažem, istina je u biti svuda oko nas, samo što je onako dosta skrivena, jel? A u kreativnom društvu sve su istine, sva istina je u biti je tu. Otvoreno, dostupno. Tako je, da. A zašto? Osjeti se jednostavno kad se bilo šta što se čita, osjeti se da je to da je to istina. Da. A ako se to tako lako osjeti, zašto kreativno društvo nema puno veći broj volontera?
Pa ja bi se vratio prvenstveno na odgovornost. Aha. Čovjeka. Jer svi su mi učeni tako da u biti neko drugi treba biti odgovoran za nas. Znači, da li je to politika, obrazovanje i sve ostale stvari. Izgubljena je ta odgovornost prema vlastitom životu i iz tog razloga mi mislimo da nama treba uvijek neko pomagati u svemu tome. Mm-hmm. A čovjeka shvati da u biti život je njegov i da on prvenstveno mora imati odgovornost prema svom životu, onda se polako čita svjetonazor mijenja. Onda sva ta istina koja je bila tražena, okolo ona polako počinje dolaziti. Je li hoćeš reći zapravo da je čovjek kao čovjek i kao čovječanstvo odgovorno za maltene sve što se događa? Pa ne bih rekao da je baš skroz odgovorno. Jednim dijelom je definitivno što se tiče industrijske revolucije i zagađenja okoliša što se tiče mikroplastike. Da sad imamo informacije iz kreativnog društva šta je ocean točno i koju svrhu u biti ima u ovome svemu što se dešava. S tim da jesmo mi izrezali stvar vezano za plastiku, jel? Ne na nivou plastike kao boce, nego mikroplastike. Ekološki ono. Tako je, da. Da. Mislio sam više na pitanje da ovo društvo je proizvod čovjeka i njegovog djelovanja, to jest u biti sve što se događa maltene u ovom društvu je naša odgovornost. Jesi to ti pa? Pa je, da. Je, slažem se. Ako ljudi ne prihvaćaju odgovornost, da li je tada moguće isto promijeniti? Ne. Možda je to razlog što ti se sviđa ideja kreativne ideje? Pa ja vjerujem da je. Ja vjerujem da je. Zašto ljudi ne žele prihvatiti odgovornost? E, na to bi možda malo teže odgovorio. Sad ne znam da li je možda stvarno tema. Možda se sjećaš ovaj neke svoje iz prošlog nekog vremena. Pa ja bih rekao prvenstveno, znači vratit ću se na sami odgoj, obrazovanje i sve ostalo što slijedi kroz život. Jel? Mi smo tako naučeni da u biti sve nešto moramo. Da li preko noći, ali pretežu uvijek preko noći. Jel? I čovjek kad tako živi, vrti se u krugu, čitav život. Jel? Se izvrti na kraju, ne nađe to što traži. Ali opet se vrati na odgoj, jer je s koljena na koljeno se tako prenosi, reću, neznanje. I normalna stvar da tako onda funkcionira sve. Uh-huh. Možeš li gledateljima kazati evo nešto konkretno, dakle, kakvo znanje si ti u ove dvije godine dobio o sebi, o svijetu, o činjenicama vezano, ne nužno samo za klimatske promjene, nego malte ne koliko ja razumim, ovo znanje se dotiče apsolutno svakog dijela života. Pa ono što općenito reću za potrošački način kako mi funkcioniramo, mi smo svi navikli da trebamo trošiti, zaraditi novce i trošiti svašta nešto. U biti kad se pogleda realno sve tako sofisticirano da, opet ćemo se vratiti na ovo da se uvijek trči u krug. A kad se malo shvate kako stvari funkcioniraju, znači čovjek može i bez toga. Nekada je bilo razmjena dobara, primjer. I ljudi su funkcionirali puno bolje u takvim situacijama nego sad kad su novci uvijek u igri, ne znam ni ja šta. I vjerujem da tako ljudi mogu živjeti dalje isto. S tim da u kreativnom društvu se nudi puno više stvari koje bi ljudima dale mogućnost da žive, da to bude potrošački raj, kako bi se rekla. Samo ljudi to osobno moraju prihvatiti, znači. Kako to izgleda? Ne znam, u nekoj poziciji u kojoj pomažeš nekim drugim ljudima, a oni, ne znam, ne prihvaćaju tu pomoć ili ne razumiju kad je noćeš pomoć. Utječe li to na tebe? Ne. Nimalo. Nekad je, ali više ne. Da. To kad čovjek radi od srca, to je to je jednostavno. Da. Bez ikakvog očekivanja. Bez očekivanja. Pretpostavljam da si na isti takav način došao ovdje, pa, čega su ravne. Jesam. U biti sami pristup kreativnom društvu, to je bila su tri ponuđene opcije, ako se ne varam na stranici još u to vrijeme. Aha. Bez ikakvog razmišljanja, znači. Ja nisam znao ni di idem, ni šta ću raditi, ni to, jednostavno je bilo klik i aktivno. I to je to. Super, hvala puno. Ima ja još jedno pitanje. Evo tu baš čitam ove komentare na Facebooku, pa pita jedan gospodin pod lažnim profilom Fenix, kom financira projekt kreativno društvo?
A George Soros, znaš, naš najveći sponzor. I Bill Gates. I Bill Gates, da. A onaj, kako se zove, onaj treći? Ma ima njih puno. Uvijek, ako se makne taj treći, uvijek se neki novi izmisli. Uglavnom, mi ga sami financiramo iz vlastitih džepova. Svi se troškovi međusobno podijele, znači ako ide bilo kakvo štampanje letaka ili bilo šta da se treba nekakav novac kupiti, mi ga osobno skupljamo i to je to. I to nisu nekakvi novci, ne znam, da se stvarno nešto ne može napraviti. I to se može stvarno pokazati svima da se može napraviti sve. Ja bih se uvijek vratio na našu financijsku agenciju, u primjeru u Hrvatskoj. Ne bi bilo sigurno obršene osobe. Kad bi uzeli obzir, znači nek Hrvatska ima samo 100.000 radnika. Da svaki mjesec svako stavi euro jedan koji neće osjetiti ga sigurno. Ali bi ta financijska agencija sigurno stala sa tim. A to je opet to ujedinjenje ljudi, znači. Kad svi ljudi djeluju. Isto je tako i u ovom. Kad smo ovako razdeljeni, nema izlaza iz tog svega. Mi se u biti igramo svi s posljedicama u životu, ništa više. Je li to razlog one čuvene izreke podijeli pa vlada je zapravo? Je. Dakle, dok god su ljudi podijeljeni, nema uspjeha. I šta god da se pokušava napraviti, opet se vrata, je to samo igra sa posljedicama. I ne može se ništa. Prevelike ulogi energije i vremena i svega i opet se ništa. I ako se uspiješ šta dobiti, kratkog je vijeka i nema smisla. Dobro, ima li još kakva pitanja? Ništa, hvala Kizo, Zoki. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Danijela Perić, dolazim iz Zadra i trenutno se nalazim u Visokom parku Ravne. I kako je u Visokom parku Ravne? Pa vruće, vruće. Pa je, svima je vruće. Da. Ima li neki poseban razlog zašto ste ovdje? Pa došli smo se družiti s ljudima i informirati ih o klimatskim promjenama koje se dešavaju, isto tako o rješenju koje se može napraviti da se spriječe te daljnje pogiblje i stradavanja ljudi, ali je potrebno da svi uložimo u to nešto kao što je naša pažnja, vrijeme, potrebno je da se ujedinimo na globalnoj razini i potrebno je da shvatimo da je ovo nešto što je ozbiljno, nije zezancija, jel? Koliko dugo već ta ideja postoji ili koliko dugo se ti baviš s njom? Pa ideja postoji dugo i bili su određeni znanstvenici koji su pokušavali informiranjem vlada, ne znam, od UN-ova i drugih, ajmo reći, nekih autoriteta, ali jednostavno nisu doprli do ljudi, do većeg broja ljudi koji bi ozbiljno shvatili posljedice, koje su se i takako mogle spriječiti već prijašnjih godina, ali eto, valjda, nespremnost da se suočimo sa posljedicama neodgovornosti na osobnoj razini i su nas dovele tu gdje smo sada. Ja osobno sa kreativnim društvom sam se upoznala, ima 3 godine i radim, volontiram i širim informacije o tome, pričam sa svojim prijateljima, govorim ih sa ljudima koje poznajem i pokušavam doprijeti do neki određenog broja ljudi koji bi mogli shvatiti da postoji rješenje za sve, jer ovo nije neka agenda koja u tom smislu širi strah i ne nudi ništa. Ovdje znači postoji, da, postoji problem, da, svjesni smo toga, da, postoji rješenje. Kako ljudi reagiraju na informacije o kreativnom društvu, na informacije o krizama, na informacije o mogućem jako lošem budućnosti za čovječanstvo? Pa ljudi, ovisno valjda o svom nekom osobnom stavu, o svemu tome, reagira na različite načine, od negiranja, od ismijavanja, ruganja. Ima onih koji razumiju, ali postoji taj uvijek neki ali, kako ćemo, ali što ćemo.
jer kao mi smo neki mali pojedinci kojih se ništa ne pita i uvijek postoji neka viša sila koja upravlja našim životima i stoga kako ćemo mi to napraviti. U stvari uopće nije teško, sve je vrlo jednostavno, ali treba početi, jel? Jer glas, čovjekov glas, čovjek ima glas i koji se može brzo proširiti. Danas imamo, hvala Bogu, internet i mreže koje možemo iskoristiti u našu korist da proširimo informacije koje su potrebne i koje mogu doći do većeg broja ljudi i šire publike, ali je potrebno da se priključe više ljudi jer tako se i potencijal određene informacije širi, jel? Jedan vaš kolega je rekao da ljudi koji kažu da su zadovoljni ovim sustavom i da su sretni u njemu, da zapravo lažu, da je to nemoguće. Pa da, u principu isto. Vjerujem zbog toga što je, ne znam, ljudi su se naučili da im nije dobro. I prihvatili su to kao nešto normalno i prihvatljivo i nešto što je opće neki standard, jel? Mada je to neki apsurd, ono, totalni i paradoks svega toga, jer svi na kraju se bune, žale zbog nečega, a sami nisu, ne znam, da li nemaju hrabrost ili se boje promjene ili se boje mogućeg ishoda ili strah, sam strah od te neke promjene, ljude odmah stopira i jednostavno ne žele ići dalje, nego sam sebi čovjek postavi neki limit i kaže ja nisam sposoban za to, a to nije istina, jer više puta kroz povijest se pokazalo da su pojedinci koji su govorili istinu uspjeli proširiti tu istinu i okupiti veći broj ljudi oko sebe, ali veći broj ljudi nije jednako da će neka ideja uspjeti. Ideja je nešto što, ajmo reći, ovaj projekt je samo ideja, ali da bi se uspjelo bilo šta napraviti, znači potrebna je određena većina ljudi na planeti koja jednostavno želi promjenu od socijalnog, ekonomskog, financijskog, ne znam, opće duhovnog i bilo kakvu promjenu. Znači, to je to. Jer ja sam i godinama isto tako mislila da je dovoljno da ću riješiti problem ako se odvojimo određene skupine ljudi koji u meni izaziva određeni nemir, jel? Međutim, to se pokazalo kao ne djelotvorno rješenje i u stvari svi smo mi kao pojedinci, ali funkcioniramo zajedno, kao zajednica. I u tom smislu bi trebali se odnositi jedni prema drugima s dobrim namjerama, u dobru, bez iskrivljivanja, ne znam, tih nekih međuljudskih odnosa. I onda s toga sam zaključila da moj opstanak na ovom planetu nije moguć, a na takav način da se ja izdvojim iz cjeline ili ne znam što, jel? I onda sam se prihvatila ovoga jer smatram da zajednički doista možemo promijeniti budućnost i ostaviti na kraju krajeva našoj djeci neki bolji sustav, ne di će trčati cijeli život, radi 40 godina i nikad nemat novaca, jer to je ono, ko da trčiš u mjestu, trošiš energiju, životnu snagu i sve i na kraju ostariš, razboliš se, završiš na tabletama u nekom domu i to je to, to je svrha tvog života, pa nije. Kažu da je kreativno društvo rješenje za sve probleme, i kolektivne i individualne, je li to istina? A naravno, zato što se i sam projekt bazira na odgovorima, odnosno ideji svih ljudi na pitanje u kakvom bi svijetu voljeli živjeti, jer svi bi voljeli živjeti u pravednom svijetu gdje se nećemo morati brinuti za financije, za ne znam, te neke osnovne životne potrebe koje čovjek ima za stanom, za hranom, za strujom, za energentima, i vidimo kako je danas situacija
na svijetu. Ne znam, 20% ljudi uživa neki, ajmo reći, život normalan. Pod navodnike, a ostali ljudi žive na rubu siromaštva i siromaštvo je svakim danom sve veće i veće. Vidjeli smo i posljedice unazad par godina, gdje se jednostavno taj ekonomski sustav sruši kao kula od karata. I tek sada ja mislim da će se desiti onaj jedan veći val gdje će vrijednost općenito novca i ljudskog rada biti sveden na minimalu. Jel? I da jednostavno ni on, mi koji radimo i imamo te neke, ajmo reći, normalne uvjete, nećemo moći preživjeti. Jel? To je tvoja poruka za gledatelje vezano za sve ovo što si malo prije govorila. Pa ja sam za to da svako ima pravo na svoj izbor, ali ponekad je potrebna ta osobna odgovornost, jer opet govorim, nisam sama u ovom, nisam sama na ovom svijetu i da želim da moj susjed, da moja susjeda, da moji prijatelji, da moja obitelj, da živimo normalnim životom. Što to znači normalan život? Da li ovo što danas živimo normalan život? Ja bih postavila pitanje gledateljima. Da li ovo uistinu život koji ispunjava? Da li imaš vremena ispuniti svoju svrhu zbog čega si ovdje? Ili je to samo puko preživljavanje od danas do sutra bez budućnosti koja je svakako neizvjesna? Jel? Znači, ono, pa pozivam sve gledatelje da malo istraže, da malo uđu malo dublje u cijeli taj projekt, da vide da to ima itekako smisla, zato što to je, ja mislim da se tiče i nečega što je iznad nas, odnosno neki univerzalni zakon, i svi smo rođeni sa istim pravima, a nemamo ista prava, ne živimo u istim uvjetima i ne smijemo dozvoliti da ovo što se sada događa nastavlja događati u budućnosti. Hvala. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Večer. A i ja večer. Sam volonter kretnjeg društva. Ime i odakle? Kruno. Odakle? Iz Sesveta. Sesveta. Selo iza Sesveta. Aha, dobro. Dovoljno precizno. Da. Mi smo sada u Ravnome, u Visokome. Zašto ste došli tu? Pa evo, malo podružiti se s ljudima, s volonterima, vidjeti što se može učiniti da informiramo ljude o klimatskim zbivanjima, katastrofama, klimatskim promjenama, obavijestiti ih i eto. Zašto ljude treba informirati? Ne znaju nešto ili? Sigurno ne znaju, sigurno ne znaju. Šta ne znaju ljudi, a što volonteri kreativnog društva znaju? Ne znaju sigurno ne znaju sigurno uzrok klimatskih promjena. To puno ljudi sigurno ne vjeruje da ih uopće ima. Tako je, da, ne vjeruje da ih ima i misle da evo, neko klimatske promjene je ne doživljava ih. Onda šta generalno, koja je informacija koju volonteri u vezi klime prenose ljudi? Pa da je uzrok klimatskih promjena zapravo ciklus od 12.000 godina. Taj ciklus je čak i poznat dosta kao juga ciklus 12.000 godina i svaki 12.000 godina jezgra svakog planeta u sunčevom sustavu dobiva dodatnu energiju koja naravno jezgru obuđuje, zagrijavaju i time se jezgra destabilizira. I što kad se jezgra destabilizira, malo raste temperatura, nešto? Da, znači poraste, skače, magma, pritisak magme se pojačava unutra. Je li to zaista toliko zabrinjavajuće ili? Pa je, zato jer da? Utječe na sve živo i neživo, znači utječe na cijelu klimu, kako bi se rekao, jer zagrijava se utroba zemlje i diže se toplina iz zemlje prema gore. I to jako
se dobro vidi, samo znanstvenici trenutno to ne mogu objasniti jer nemaju saznanja o tom. I zato mi moramo proširiti informacije. Ako kažeš da je u pitanju cikličnost, to znači da se već to i događalo prije na Zemlji? Događalo se, da, 6 puta do sad i to su znanstveno dokazali. I nažalost nije se uspjelo spriječiti ništa povodom tog. Je li to ima veze sa onim novinom Narkom, Potopom i tim pričama? Pa ima veze, nešto, samo te legende, priče su malo sve izvrnute, umotane u celofan, kako bi se reklo, i tako da se onda ne može točno znati šta se dešavalo. Kaže se o nekom potopu, govori se o nekom potopu, ali opet ne govori se u detalje. Da, kako je, da, došlo, kako je došlo do toga. Da. Znači to nisu mitovi i legende, to se zaista dogodilo? Zaista se dogodilo, da. Kad povežeš činjenice neke sa tim legendama, onda možeš doći do zaključaka. Da... A to znači da je situacija u biti alarmantna, a? Da, jako, jako. Baš smo u groznoj situaciji i trebalo bi to stvarno riješiti. Barem ove godine moramo početi nešto rješavati. Kažu da kad je Atlantida bila potopljena, da ljudi do zadnjega trena nisu imali pojma i nisu vjerovali da se to tako nešto može dogoditi. Ma da. Ljudi... Kao volonteru koji govoriš puno o tim informacijama ljudima, kako ljudi reagiraju na informacije? Pa da, samo će se to popraviti. Ne tiče se to mene, ne znam. A dosta ljudi razumije svu problematiku, ali i dalje kaj mi tu možemo, ne možemo utjecati na prirodu i tako. A neki ljudi zapravo i shvaćaju bit svega i pokušavaju drugim ljudima prenijeti te informacije, kako možemo mi to zaustaviti. A zašto autoriteti neki ne poduzmu ništa, tipa politika, znanost, nema celebrity? Nije im u interesu, to nije im u interesu jer njima u interesu vlasti, ništa ih drugo zapravo ne zanima, nema ih ko potaknuti na to pitanje, tako da neće ništa biti od toga svega ako mi ne preuzmemo odgovornost u tome svemu. Da. I šta onda mi kao volonteri ili ne znam, kao ti kao volonter, šta pokušavaš zapravo napraviti? Pokušavam doći do ljudi, objasniti im situaciju kakva je i ponuditi rješenje kako to možemo riješiti. I sad, da li će ljudi prihvatiti ili ne, a oni koji prihvate, oni šire dalje informacije svim ljudima i na taj način možemo doprijeti do puno ljudi. Kad bi ljudi to sve radili, ono što mi radimo, došlo bi jako brzo do hrpu ljudi. A puno ljudi danas ne razumije uopće šta je to klima, to jest šta u biti, šta spada u to. Kad kažemo neki klimatska promjena, poremećaj, o čemu zapravo mi tu govorimo i kako se to očituje u našoj stvarnosti, to jest kako možemo vidjeti da se to događa. A klima je sve zapravo što nas okružuje, znači to je vrijeme, geodinamika, ne znam. Geologija. Geologija. Znači i vulkani, potresi, sve to ima veze s klimom. Da. Da. Jer sve jedno utječe na drugo. Znači sve je povezano praktički. Ne možeš odvojiti jedan dio od nečeg jer, i gledati ga odvojeno jer on je dio cjeline. Neki ljudi kažu zemljotresi nemaju veze sa klimom ili ne znam, magnetosfera koja slabi, to isto nema nikakve veze s klimom. Ljudi gledaju na klimu kao padaline neke, vjetar, sunce, nešto i tako, ali zapravo je klima nešto puno, puno šire od svega. Da, zato bi trebali gledati sve obuhvatno, holistički. I kad bi na taj način sve gledali, brzo bi došli do uzroka klimatskih promjena. A je li to može biti razlog zašto u nekom znanstvenom smislu znanost zapravo i ne razumije klimu? Napravo? Pa da, takav nam je zapravo taj sustav u kojem smo sad, kojem živimo, znači zovemo ga potrošačko društvo i nažalost on je takav kakav je. U njemu je sve fragmentirano, svako proučava svoj dio nečega, za što je njegova struka, da. Tako da,
ne možemo bez da se svi znanstvenici ujedine i da ono, napokon zajedno proučavamo sve. Amo sad hipotetski, dakle, šta ako ništa ljudi ne naprave, šta će se dogoditi i ima li neki vremenski okvir? Pa, desit će se ono što se desilo i prije 12.000 godina i prije 24.000 godina, samo još gore, zato jer smo doveli imunitet zemlje u veliko pitanje, pod velikim je opterećenjem i trenutno, ajmo reći da ne radi. Znači, oceani koji bi trebali hladiti atmosferu ne rade zbog mikroplastike i nanoplastike, koja zapravo sprečava protok topline u svemir i tu dolazi do skupljanja topline i ona nigdje ne odlazi, samo će planet jednostavno eksplodirati. Tako reći, iznutra će eksplodirati. I koliko vremena imamo, ako ga uopće imamo? Pa imamo do 2036, ali 2036 će već biti kraj svega, nećemo ni doživjeti 2036, jer će prije toga svi ti procesi sve završiti. Samo će ostati konačan proces, a to je pucanje svega iznutra. A hipotetski, ako bi ljudi se ujedinili, shvatili ovu ideju ozbiljno i nešto krenuli raditi, kako bi to onda moglo izgledati, kakva bi budućnost bila? Predvidena budućnost, zato jer jednostavno sad se trenutno možemo ujediniti svi na po jednom principu, to jest po jednoj točki, a to je da zaustavimo klimatske promjene. A nakon toga, evo, postoji ideja kreativno društvo koje ima 8 temelja i po tim zajedničkim točkama se možemo ujediniti svi ljudi svijeta. Hvala Kruno. Volim.